Dobro, evo samo ćemo sažeti do kraja u 2 minute. Općenito, obično diferencijalne energije prvog reda mogu biti zbilja različite. Mi smo vidjeli sad ove samo najjednostavnije primjere. Rješavat ćemo ih po tipovima. Dakle, važno će nam biti prvo prepoznat tip i za dani tip krenuti sa metodom rješavanja koja odgovara tom tipu. Vidjeli smo 2 tipa ovdje. Vidjeli smo obično diferencijalne energije sa separiranim varijablama i vidjeli smo linearnu običnu diferencijalnu jednadžbu, imali smo 2 načina rješavanja. Dobro. Dakle, sa separiranim varijablama odjelimo na lijevu i na desnu stranu poznato i nepoznato, a linearnu varijacijom konstanta. Još ćemo možda na seminar, odnosno za 2 tjedna utorak, rješavati homogenu običnu diferencijalnu jednadžbu, vidjet ćemo, možda nećemo. Udžbenik koji je dana metoda, na seminaru ako budemo rješavali ću vam reći metodu i egzaktna obična diferencijalna jednadžba recimo dana u udžbeniku, ali obično ja ne stignem riješiti. Nema smisla pretjeran broj ovih tipova naučiti rješavati. Zašto? Zato što ima beskonačan broj tipova. Niko ne zna riješiti sve moguće tipove. I sad, je li velika razlika ako vi znate 1, 2, 3, 4 ili 5 ili 10 ili 100 tipova? U realnom slučaju ona prva 2 tipa su vam možda dovoljna, a ako vam se desi neki drugi tip, i tako što god vi naučili, nije baš sigurno da će vam biti baš onaj tip koji znate rješavati, jel? Jer ako vi naučite 100 tipova, ne znači da, da ćete vi dobiti jednadžbu koju znate riješiti, nego onda se na neki drugi način rješava. Dakle, mi ćemo 2-3 tipa naučiti, takve tipove ćete dobiti na pismenom ispitu i to će biti to. Ali morate znati da ima beskonačan broj tipova. Isto kao što i što sam rekao za integrale, naučit ćete rješavati nekoliko tipova integrala, ali njih ima beskonačno tipova, nećete znati svaki mogući integral. Nego ćete u principu znati samo one koje vam mi zadamo. A mi vam ne zadajemo druge osim one koje smo vas naučili. Pa onda dobijete dojam da sve znate, ali u principu znate samo dio. Jel? Ok, vidite, možete izračunati koliko brzo se mijenja temperatura ili koliko brzo tone brod ili tako nešto. Dobro, ovo vam je ispitno pitanje. Ispitno pitanje, čisto da vidim da znate o čemu se radi ovdje, da možete navesti jedan primjer obične diferencijalne jednadžbe prvog reda sa separiranim varijablama, ili ako vas pitam linearna obična diferencijalna jednadžba, da navedete neki primjer. Možete koristiti ove moje primjere, možete umjesto onih funkcija g ili h staviti bilo koji broj da vam bude jednostavnije, ili možete uzeti neki primjer sa ispita koji ste onda baš prije pisali, ili neki primjer sa seminara koji ćemo raditi. Dakle, i onda da znate navest, pa onda ako vas ja pitam da znate riješiti nekom od ovih metoda. Očekujem naravno da znate i što je to opće rješenje, obične diferencijalne jednadžbe, i što je to partikularno rješenje, i što je to rubni uvjet, ali čisto na ovom nivou poznavanja pojmova ne trebate mi davati posebnu definiciju, nego da znate da u općem rješenju ima mnogo partikularnih rješenja, a da partikularno dobijete kad uvrstite nekakav rubni ili početni uvjet.